kada je Isus bio pomazan u rijeci Jordanu, kršten od Ivana Krstitelja, onda je počeo javno djelovati i djelovao je 3 godine. Kroz te 3 godine Isus je obilazio sela, gradove, sinagoge, propovijedao je evanđelje, radosnu vijest, pozivao narod da se obrati, da povjeruju u radosnu vijest, da povjeruju u Boga Oca. Ali Isus je govorio sa autoritetom, govorio je sa snagom, on je govorio u sili i snazi Duha Svetoga. I onda Isus kroz svoje propovijedanje, njegovo propovijedanje bilo je popraćeno raznim znamenjima, čudesima, ozdravljenjima svih mogućih vrsta. Narod je slijedio Isusa, išao je za njim, zato što Isus liječio. Apostoli su slijedili Isusa upravo zato, jer Isus imao veliku snagu. Imao je snagu koju nisu imali ondašnji svećenici, farizeji i ostali, pismoznanci. I Isus je izgonio đavle, dakle, oslobađao ljude od tih duhova. Rekao bih da Isus se koristio ustima da navijesti radosnu vijest, da istjera zle duhove svojom riječju i svojim rukama da položi na bolesnike i da oni ozdrave. To je Isus radio kroz 3 godine. Izraelcima i Židovima bilo je zabranjeno po zakonu da oni ulaze u kuće pogana, kuće nevjernika. I veli se, kaže taj dalje satnik, taj i ja, dakle, premda sam čovjek pod vlašću, a on imao pod vlašću svoje vojnike, jednom mu kažem, idi, on ode, vrati se i tako dalje, oni su ga slušali. Tako vjerujem da i ti, ne moraš ti doći u moju kuću, reci samo riječ i moće sluga biti izliječen. Znači, sestre, kad je on to izgovorio, Isus je bio oduševljen na te riječi, reci samo riječ. I onda se okrenuo onima koji su išli za njim, išlo je mnoštvo svijeta, zaista kažem, ni u koga u Izraelu ne nađoh tolike vjere. I dogodilo se, dakle, kažete mu Isus satniku, idi, neka ti bude kako si vjerovao. I upravo u tom trenutku Isus nije morao nići u njegovu kuću, ozdravio je njegov sluga u taj čas, kad je on to rekao. Evo, iz ovoga primjera vidimo, dakle, kako Isus liječi na daljinu. Ne treba Isus položiti ruke i ići na bolesnika da ozdravi. On je na daljinu ozdravio preko vjere. Taj satnik bio je ponizan i on je imao vjeru. Zato, braći i sestre, i danas ako želite ozdraviti, često je potrebna vjera u Gospodina Isusa. Ne u nešto. Ljudi kažu, pa ja vjerujem u nešto. To nešto, to je netko koji je Bog, koji živi Bog. Uistinu, da bi bilo jako puno ozdravljenja, da bi se sila Božja očitovala, treba nam vjera u Gospodina Isusa Krista. A vjeru može zapaliti Duh Sveti. Zato smo mi došli ovdje da našu vjeru Duh Sveti malo pokrene, da je aktivira, da ne budemo zatvoreni Duhu Svetom. Kaže Papa Franjo, crkva kad se zatvori se Duhu Svetom, ona se razboli. A mi smo ta crkva. Crkva nije cigla, ni beton, ni stiropor, ni kamenje, nego mi smo ta crkva, sveta, rimska, katolička i apostolska. I to znači, ako svećenici se zatvore vrata Duhu Svetom, časne sestre, vi vjernici, ako se zatvorite, zapravo, niste otvorili srce Duhu Svetom, onda imate šanse da se razbolite. Zato danas imate puno svećenika, časnih sestara, vjernika, koji su bolesni. A ne bi trebali biti bolesni. Zašto su bolesni? Zato što su zatvorili vrata Duhu Svetom. Stoga, braćo i sestre, nemojte smetati Duhu Svetom. Nemojte se opirati Duhu Svetom. Dopustite da vas Duh Sveti zahvati. Dopustite da vas Duh Sveti vodi. Dopustite da vas Duh Sveti kontrolira. Kaže apostol Pavao, bez Duha Svetoga mi ne možemo reći Isus Hrist je Bog. Isus Hrist je Gospodin.
Bez Duha Svetoga ne možemo biti dobri vjernici, dobri kršćani, dobri svećenici, dobri muževi, dobre žene, dobre časne sestre, dobri mladići, dobre djevojke. Treba nam Duh Sveti, treba nam sila Duha Svetoga, treba nam sila od ozgor. Jer ta sila je također dostupna nama i mi kršćani nismo ni svjesni koju nam je Bog dao snagu. Bog nam je dao veliku moć, dao nam je veliki autoritet. Dakle, imamo vlast nad bolestima, nad prirodom, nad zlim duhovima i tu vlast treba koristiti i boriti se protiv neprijatelja, napasti Sotonu i njegovo kraljevstvo i pobijediti. Jer mi se svi nalazimo u duhovnoj borbi, u duhovnom ratovanju. I ako vi niste toga svjesni da ste u ratu, u duhovnoj borbi, ako nemate oružje, ako niste naoružani sa darovima Duha Svetoga, onda ćete postati žrtve Sotone, njegova kraljevstva. Zato imate danas kršćane mnoge koji su siromašni, koji žive u bijedi, koji su bolesni. Zašto? Zato što nisu spoznali koju im je Bog dao moć. I nisu pobjedili zloga s autoritetom Gospodina Isusa Krista. Zato ako želite ne biti žrtva u životu, da vas neprijatelj ne slomi, onda trebate povjerovati da vam je Bog dao veliku moć, da vi možete u ime Isusa Krista učiniti silna djela. I kaže Gospodin Isus tamo na jednom mjestu: ja odlazim Otcu, a vi ćete činiti iste stvari koje sam činio ja. Vi ćete činiti i veće stvari, jer ja odlazim kod. Ja, braćo i sestre, vjerujem u to, ja vjerujem u njegovo obećanje. Jer svjestan sam da sam bez Duha Svetoga potpuno bespomoćan, kao ispuhana guma. Treba nam Duh Sveti, treba nam pomazanje Duha Svetoga. Vidimo kako je preko Isusa Duh Sveti činio. Gdje je Duh Sveti bio dok Isus hodao zemljom? Pa Duh Sveti je bio u Isusu. Duh Sveti bi izašao kada bi Isus Krist liječio bolesnike, kada bi ljude oslobađao. To je sila Duha Svetoga koja je nama također danas dostupna. Zato Isus kaže onima koji su, dakle, Izraelci, koji su vjerovali, koji su smatrali da su oni pravedni, da su dobri, da će pogani doći prije njih u Božje kraljevstvo, sa istoka, sa zapada, sa sjevera i juga. I braćo i sestre, kako će to biti divno kad dođemo u nebo i tamo ćemo susresti ljude iz cijelog svijeta koji su u raju, koji su se spasili, koji su vjerovali u Isusa Krista i njegovu ljubav. I tad ćemo doživjeti to potpuno oslobođenje i potpuno ozdravljenje. Jer u raju su svi zdravi. U raju nema bolesnika, u raju nema invalidskih kolica i nema štapova. U raju su svi zdravi. To je vrhunsko zdravlje. Evo, zato vi, možda koji ne ozdravite, sad niste ozdravili, nemojte se žalostiti, vi ćete zdravi u nebu. Međutim, ozdraviti možete kada Isus bude ponovno dolaze na zemlju, možda dođe vrlo brzo, možda dođe sutra, 3 godine, 5, 10. Ovo su posljednje vremena. I kada Isus bude ponovno došao, svi koji su bolesni, on će ozdraviti. Isus će riješiti sve vaše probleme. Ako imate sad problema, ne znam, sa djecom, na poslu, ne znam, bilo što, kad Isus dođe ponovno, svi će se problemi riješiti. Ko će ih riješiti? Gospodin Isus. Zato, braći i sestre, dobro je da budete prijatelji sa Isusom Kristom. Da budete u savezu sa Isusom Kristom. Da vam Isus uvijek bude pred očima. Da uvijek u životu radite ono što je radio Isus i da mislite na Isusa. Jer često ljudi misle na sebe, na svoje probleme, na svoju djecu, nemam posla, pa joj ovo, bolest i tako dalje. I onda se vrte u začaranom krugu. A umjesto da misle na Isusa, kad budeš mislio na Isusa, onda će ti Isus pomoći. Isus će odmah riješiti tvoj problem. On će početi rješavati tvoje probleme. Zato nemojte dopustiti da išta u životu bude vam ispred Gospodina Isusa Krista. I kaže ovdje da oni koji su bili odabrani, zapravo oni koji su se smatrali da su pravedni, da će oni biti izbačeni u tamu, gdje će biti plać i škrgu zuba. To je pakao. Znači, postoji pakao, postoji đavao, postoji stari đavao,
koji ne želi baciti u pakao, jer njegov zadatak je da svi mi koji smo došli da nas baci u pakao. Jer Isus ne bi došao na zemlju da ne postoji pakao, da ne postoji đavao. Evo vidite koliko je vruće i danas i jučer, a da znate kako je tek, da ne kažem gdje. Samo nas Isus može osloboditi, dakle, od smrti, od bolesti, od đavla, od pakla. Evo, zato je važno da se potpuno predate Gospodinu Isusu Kristu. Vidimo kako Isus ozdravlja preko svoje riječi. Evo, ozdravio je Petrovu ponucu. Nakon toga, kad je ozdravio stotnika, otišao Petru u kuću. I Petrova ponuca bila jako bolesna. Kako znamo da je bila jako bolesna? Pa zato što nije mogla ustati s kreveta. Bila je u velikoj groznici. I kad Isus dođe k njoj, dotače joj se ruke i ona odmah ozdravi. Pusti ognjica. Kroz Isusove ruke strujila je snaga, sila Duha Svetoga i ona je potpuno ozdravila u duši i u tijelu. Kako znamo da je ozdravila? Ona ih je posluživala, pravila im je ručak, pomagala ih, ne znam, ono sve što je trebalo. Molitva stotnika ušla je u svetu misu. Nakon pričesti kad svećenik govori o jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, svijet ponavlja: Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Kod nas u Hrvatskoj i u hrvatskom narodu drži se taj u liturgiji ozdravit će duša moja, ono na latinskom anima mea. Dakle, liturgičari hrvatski se nisu držali Biblije. Jer u Bibliji govori o ozdravljenju, o tjelesnom zdravlju. Recimo u engleskom misalu, američkom misalu, tamo piše: i reci samo riječ i ja ću ozdraviti. I will be healed. Ja ću ozdraviti. Ne samo dušu. Jer Isus je došao da ozdravi ne samo dušu, nego i moje tijelo. I zato danas kad budete pristupali svetoj pričesti, isti onaj Isus koji je ozdravio slugu, on ozdravlja i danas u svetoj pričesti. Međutim, da biste ozdravili, trebate se prepustiti liječenju, trebate biti ponizni, imati vjeru da nam to živi Isus Krist dolazi u svetoj pričesti. Dok Isusovo tijelo bude prolazilo kroz vaše tijelo, onda dopusti da te Isus ozdravi, da osjetiš njegovu toplinu i njegovu snagu. I ljudi koji su ponizni, oni koji su maleni, oni ozdravljaju, oni vjeruju danas da kod njih Bog djeluje. Međutim, ako si ponosan, ako si racionalist, ako si umišljen ohol, da je teško da ćeš ozdraviti. Teško da ćeš moći ući u milost. Da bi ozdravio, treba se poniziti, trebaš vjerovati da je Isus živi Bog. Da Isus nije mrtav, što će nama mrtav Bog? Nego da Isus i danas radi. Prije nekih 6-7 godina sam bio u Njemačkoj, držao sam jednu duhovnu obnovu. I dok sam čitao evanđelje, moje su se uši jedanput zatvorile. To je bio znak da netko ozdravlja od bolesti sluha, bolesti ušiju. I kad sam pročitao evanđelje, pitam tko je to, evo ima jedna osoba koju Isus ozdravlja. Jedna gospođa je ustala, izvadila svoj slušni aparat i ona mi je to donijela i kaže: časni, ovo me više ne treba, potpuno sam ozdravila, dobro čujem. I svaki put kad odem tamo u Njemačku, blizu Frankfurta, vidim tu ženu koja još uvijek dobro čuje, prošlo je puno godina, ali ona ne samo da je ozdravila fizički, ona se potpuno obratila, ona ide na duhovne obnove, slijedi Gospodina Isusa, znači ozdravljenje, njezino ozdravljenje nju je privuklo Gospodinu Isusu. Evo to sam spomenuo i na početku. Prije nekih 20 dana sam bio u Švicarskoj, imao sam tamo jednu duhovnu obnovu u dvorani, 3 dana za Švicarce, Hrvate i ostale. I došla mi jedna gospođa sa djetetom u naručju, dijete je možda oko 3 godine staro, 2,5-3 godine. Od kako se rodilo, ne spava, po noći ne spava. Jedino malo ospava, kaže, preko dana, sat, dva i to je dosta. I možete misliti koji je to problem. Ne spava, nervozno je, plače. I ja sam se pomolio malo, položio sam ruke na ženu i na dijete, ona je držala dijete u naručju, dok sam se molio, oni su pali oboje na pod. I kad su ustali, onda sam rekao: gospođo, Isus je ozdravio vaše dijete, neće više imati problema sa
spavanje, sad će sigurno dobro spavati. I ona je odmah povjerovala, ona nije sumnjala. Vidio sam na nju da je vjerovala. I u istinu sutradan, kaže ona, ja sam njega morala čekati da se on probudi. Prvi dan, drugu večer, treću večer, dijete mirno spava. Ozdravilo je i ona me, ta gospođa me zvala jučer. Evo, prošlo je koliko dana od te duhovne obnove, kaže da je mali normalno spava, ali svaki dan, kaže, moli mene i muža da ga odvedemo u crkvu. Mali, 2,5-3 godine. Traži od roditelja da ga u crkvu odnesu. Znači, na njega je milost Božja djelovala ne samo fizički, djeca to razumiju. Zato kad su molite za zdravlje, misle za zdravlje, molitveni susreti, djecu ne treba odvajati od roditelja. Djeca isto treba biti prisutna kad se Bog slavi, kad su seminari duhovni, kad su mise. I djeca isto imaju problema kao i odrasli, traženja, tako dalje. Evo, to je samo još jedan primjer kako se ozdravlja pomoću vjere Gospodina Isusa Krista. Evo još jedan primjer. U Šurkovcu bio jedan čovjek koji imao štake. Ja sam se molio za njega, položio sam ruke na njega, pomazao sam ga svetim uljem. On je pao na zemlju, pale su i štake, prvo su štake pale, pa on. I kad se pridizao taj čovjek, odrasli bio jako velik, ja sam se malo sagnuo k njemu i rekao sam u sveto ime Isusovo zapovjedam ti, ustani i hodaj. I on je odmah poskočio, on je vjerovao da može hodati. Njemu su noge ojačali. Štake su ostale, on je izašao van, ko se kristio, više se nije vratio. A zamislite da je on rekao, joj veličasti, pa ne mogu ja bez štaka, pa gdje su moje štake, pa hoću li moći, neću moći. On ne bi ozdravio, sigurno. Zato imate danas ljudi koji dođu na duhovne obnove, zašto? Oni žele ozdraviti, a ne žele se promijeniti. Ne žele se obratiti i zato ne ozdrave. Jer prvotni cilj da biste ozdravili treba biti vaša želja za ozdravljenjem i da se promijenite. Da se promijeni vaše srce. Kako priča svećenik, jedan neki čovjek tamo koji je imao karcinom dolazio na molitvu i mi smo molili za njega i on je ozdravio i on poslije ne da reći da ga je Isus ozdravio. Kad se to motak, ne da se priča o tome. On vjeruje da je dogodilo se da je on ozdravio na neki drugi način. Ako želite i više još ozdravljati, potrebno je svjedočiti da vas je Gospodin pohodio. I na kraju ovoga evanđelja veli se, a uvečer donesoše Isusu mnoge opsjete, kad je počeo novi dan, a Isus izagna zle duhove svojom riječju. Kada zli duhovi izlaze, oni viču, vrište, to je znak oslobađanja. I braći i sestre, zadatak zlih duhova, znate koji? Da nas odvoje od Isusa Krista, da nas odvoje od crkve. Glavni zadatak zlih duhova da nas uvjere, oni nas žele uvjeriti da Isus nije Bog, da Isus nije Sin Božji. Zli duhovi nas žele uvjeriti da Isus samo čovjek, da Isus samo učitelj, da Isus samo veliki prorok. I mnogi je đava uvjerio u to. Imate danas mnogi koji ne vjeruju da je Isus Bog, da je Isus Sin Božji, da je umro na križu, da je uskrsnuo, da je danas živ. Ljudi to ne znaju, ovaj svijet to ne zna. Svijet koji je bolestan ne zna tu istinu. A vi koji ste ovdje, vi to znate. Zato je vaša dužnost da im to kažete. Da svima govorite o Isusu Kristu, o njegovoj ljubavi, da je Isus Bog i Gospodin. I da nema drugog imena u kojem se možemo spasiti. I nema drugih spasitelja, nema drugih Gospodina. Jer kad umremo, braći i sestre, kad izdahnemo, onda će nam Bog postaviti pitanje jedno svakome od nas. Što ste učinili sa Isusom Kristom dok ste bili ovdje na zemlji? Što ste učinili sa bližnjima? Kako ste se odnosili prema siromasima? To će pitanje biti postavljeno svima nama i onda će biti sud Božji. Ako nemate Isusa ovdje na zemlji, ako ga niste upoznali, teško je da ćete ga imati kad umrete. Zato je naš najvažniji zadatak i duhovna obnova idu u tom smjeru da upoznamo Isusa Krista. Kao Boga, kao Gospodina. Kako ga možemo upoznati? Pa možemo upoznati ga, možemo kroz molitvu. Bez molitve je teško biti kršćan. Možemo ga upoznati kroz slavljenje Boga, kroz svete sakramente,
Kroz Božju riječ. Nasledovati Isusa kroz Božju riječ. Zato čitajte Božju riječ. Imajte Biblije kod kuće. Čitajte Evanđelje. Evo neka podignu ruke oni koji imaju Bibliju kod kuće. Dobro, spustite ruke. A tko ima mobitel, nek digne ruku. Neki imaju po 3, po 4, jel? Ako nemate Biblije, barem prodajte jedan mobitel i kupite Bibliju. Jer mogu doći Jehovini svjedoci da vas okrenuti i da odete k njima. Imate danas katolika, pravoslavaca koji su postali Jehovini svjedoci. Zamislite, to je vražija sekta. Žele biti svjedoci bez Duha Svetoga. Oni ne vjeruju u Duha Svetoga. A bez Duha Svetoga ne možeš biti svjedok njegove ljubavi. I veli se ovdje da Isus ozdravi sve bolesnike koji su došli k njemu. Isus nije išao po kućama, po selima, polagao ruke u kućama, možda i u bolnicama. Nego oni koji su došli k njemu sa vjerom, on ih je ozdravio. On je na svakog od njih položio ruke. I veli se da Isus ozdravi sve bolesnike. A bilo je jako puno. Znači, Isus je bolest smatrao kao nešto zlo, kao nešto loše. A imate danas kršćane koji misle da je bolest znak svetosti i trpljenja. A Isus je mislio drugačije. Evo, braći i sestre, isti taj Isus koji je nekada ozdravljao, koji je oslobađao zli duhova, on to čini i danas. On se nikad ne mijenja, on nikad ne stari, Isus Hrist je živ, zato je važno da mu otvorite srce, da vjerujete, da mu se potpuno predate kako mislite ozdraviti. Tako neka bude.